Sestre i braćo, večeras razmišljamo o Svetom Augustinu, njegovom životu i onomu što možemo uzeti iz njegovog života za nas danas ovdje, što nama može duhovno koristiti. Dakle, pogledati što je to dobro kod njega bilo, pa uzeti od njega. Zato nam služe sveci. Sveci su dakle uzor nama, a isto tako svjedočanstvo da se može živjeti sveto i dobro već ovdje, dakle, na zemlji. Sveti Augustin, znate, vjerojatno živio je davno u 4. stoljeću i na početku 5. stoljeća. Bio je jedan od najvećih kršćanskih mislilaca, napisao je mnogo toga. Napisao je čak 113 knjiga u ono vrijeme, ne kao danas, kako je danas jako lako tiskati knjiga, ali u ono vrijeme napisati i otiskati 113 knjiga bilo je jako velik posao, negdje preko 200 i nešto pisama i čak 1000 propovijedi. To je ono što je ostalo sačuvano, a ko zna koliko je možda od toga ostalo nesačuvano do danas. Evo, od svih tih knjiga i pisama i propovijedi za večeras ja sam želio samo podijeliti samo 3 rečenice koje su, mislim, bitne za nas danas, koje evo možemo, dakle, nekako doživjeti i primijeniti u svoj život, koji bi nama duhovno dale snagu za dalje u život. Prije svega, prva stvar, kaže Sveti Augustin, pita: težiš za velikim stvarima, počni s malom. Želiš podići visoko građevinu, misli ponajprije na temelju poniznosti. Što višu građevinu želiš, to temelji moraju biti dublje položeni u poniznosti. Evo, ovo je jedna od misli Svetog Augustina koja nama može stvarno pomoći u životu, jer nam je on sam uzor toga. Dok nije bio ponizan, dok je bio raskalašten u životu, dok se, dakle, nije obratio i počeo živjeti ponizno, nije, dakle, uspio ništa u životu, sve više je duhovno propadao, dok Bog nije učinio taj, dakle, znak i to čudo da se jedan takav mislilac, veliki čovjek, obrati i onda iskoristi svu njegovu inteligenciju i sve ono što je njegove sposobnosti, dakle, da proširi, dakle, kršćansku vjeru, ali u poniznosti. Ne u oholosti. Nije Sveti Augustin želio da se oholo uzdigne, kao što mi to ljudi vrlo često želimo i hoćemo u svome životu, da odjednom postanemo veliki ljudi, naizgled, dakle, veliki pred drugim ljudima. To uistinu možemo ako živimo u poniznosti. To nam je pokazao prije svega Bog u Isusu Hristu. Bog se sam s nebesa ponizio i sišao u našu ljudsku povijest da pokaže da je to naš ljudski put, put poniznosti, put povjerenja prema drugim ljudima, povjerenja prema Bogu. To isto su pokazali svi svijesti do danas. Oni su uistinu zato veliki svijeti jer su živjeli skromno